Ministarstva kulture te znanosti i obrazovanja ovog su ljeta u proceduru stavili nacrt prijedloga zakona o hrvatskom jeziku. Pročitali smo ga i zaključili da je prepun nejasnih odredbi te da je značinski i jezično nemušt. Desetljećima plasirane lingvističke floskule o skrbi za jezik i zaštiti hrvatskog standardnog jezika kao materijalne i nematerijalne baštine. Bla, bla, bla. Sve ste to toliko puta čuli od tih naših purista, čistača hrvatskog jezika, koji sjede po raznim odborima, prašnjavim knjižnicama, arhivima i traže što? Sveti gral hrvatskog jezika. Za to se vrijeme stvarni jezik ludo dobro provodi, na ulicama, u parkovima, na stadionima, na društvenim mrežama. Kada se oznoji, preslači se u anglizme, germanizme, turcizme i avaj, srbizme. Ništa tom huliganu nije sveto. Naprosto, lik ima problem s autoritetima i autoriteti s njim. O njemu pričamo u novoj epizodi Jezič Kups kulturnog štaba. Dobar vam dan u još jednoj emisiji Kulturnog štaba u kojoj danas razgovaramo o novom zakonu o hrvatskom jeziku. S nama su danas u studiju jezikoslovac i anglist Anđel Starčević i pjesnik i kritičar Marko Pogačar. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dragi gosti, idemo odmah u glavu. Umire li hrvatski jezik pred našim očima u mukama i nalazi li se naš ranjenik u terminalnom stadiju? Pa ne bih rekao da hrvatski jezik umire, da je u nekim mukama, ali ono što se događa je to da se šire dosta otrovne ideje o jeziku, jezične ideologije koje zapravo štete većini govornika i o tome bismo trebali danas razgovarati u hrvatskom društvu. Marko? Ja se slažem, a također mislim, možda treba iz dva rakursa pogledati u kontekstu naravno novog zakonskog prijedloga ovu temu. S jedne strane, jezik je, kao što znamo, živ organizam, dok ima živih govornika, ništa mu neće biti i ne vjerujem da... Neki smatraju da nije živ, da umire. E pa, doći ću do toga. Mislim da zapravo s jedne strane, mislim nije to ništa novo, o tom je vrlo detaljno, dobro i odavno pisao Boris Buden, da stvarno hrvatski jezik na neki način, ne da umire, ali svijet prolazi mimo njega. I a to nije nešto što se adresira ovakvim zakonima. To je možda interesantan, meni barem bio ulaz u temu. Gdje i na kojem jeziku studiraju djeca autora ovih zakona, a tek gotovo njihovih nalogodavaca. Da li uzmemo za primjer bez ikakve osobne protege, da li, ne znam, Petra Sanader nastupa u kazalištu popularno nazvanom danas Kerempuh u humoreskama na hrvatskom jeziku u formuli Čakaj što? Mislim, svijet prolazi mimo njega, ja bih rekao, ako to nije neki demagoška poanta, upravo zahvaljujući tim konzervativnim, rekao bih, naporima. Ako ne umire, on po meni definitivno trpi neku vrstu zlostavljanja zadnjih 30 godina. I ako je zbog ikog u problemima, čini mi se da je upravo zbog napora konzervativnih jezikoslovaca i političkih pritisaka, tako reći, usmjerenih na korištenje hrvatskog jezika. Anđele, vi kao znanstvenik jezikoslovac, kako vi čuvate hrvatski jezik i šta vam to uopće znači? I kako bi uopće po vama trebalo čuvati hrvatski jezik? Kako bi se o njemu trebalo skrbiti? Pa evo, mislim da baš možda razmisliti o tim nekim kategorijama kojima se služimo da uopće govorimo o jeziku. Jel? Znači, govori se čuvati jezik, zaštititi jezik, jel? I sad treba zapravo razmisliti koje su tu metafore koje se koriste kad si priča o jeziku. Jel? Da li mi moramo razmisliti sami o svojoj konceptualizaciji stvarnosti, u smislu mislimo li da li je, da je jezik nekakav predmet koji mi trebamo sad zaštititi kao ili ćemo ga baciti ili odložiti naravno na odlagalište. Ili je zapravo jezik nešto drugo? Je li jezik zapravo nekakav drugačiji fenomen u smislu, kao što se u lingvistici sada često govori, da jezik nije jezik, nego je jezikovanje. To je iz engleskog termina language, pa u languaging. Time se pokazuje da jezik zapravo nije nekakav statičan predmet, nego je zapravo dinamičan proces. S tim jezikovanjem se to daje naslutiti. I dakle, mislim da tu baš leži odgovor na vaše pitanje, a to je, budući da jezik se konceptualizira kao proces,
Mislim, ako konceptualiziramo jezik kao proces, a ne kao nekakav predmet, onda postaje jasno da je jezik puno otporniji na bilo kakvo uništenje nego što se to na prvi pogled može činiti. Jel? Marko, kako ti čuvaš hrvatski jezik? Kako kad ideš na put, jel ga ostaviš u neki sef, kad ideš često putuješ? Jel ga, ono, kako se brineš za njega? Iz perspektive nekog ko se njime bavi, ajmo to tako reći, umjetnički, pritom ne radim tu nikakvu hijerarhiju, mislim da ona postoji u odnosu na neku standardnu, dnevnu, govornu upotrebu. Moj na neki način posao, zadatak, pa i strast, da to tako kažem, je upravo to. Znači, gurati taj jezik, nekako izbijati ga iz njega samoga, stvarati u njemu nešto novo na bazi nečeg postojećeg, što zapravo uvijek koji u nekom treningu. To je neka vrsta treninga jezika. Morate mu slomiti dobro ono mišićne tkiva da bi on išao u nešto drugo. To znači kao neka borilačka vještina, opet ja s tim asocijacijama. Pa je, književnost je na neki način borilačka vještina usmjerena na vlastiti jezik. Ne, ponešto znam o tome. Možda. Na trening vlastitog jezika. Sada ćemo pogledati što o ovoj temi misle naši gosti iz priloga, prevoditelj Mišo Grundler, jezikoslovac Mate Kapović i lektorica Petra Gverić. Iz neke lingvističke perspektive, riječ o ideologiji standardnog jezika, prekstrativizmu, purizmu i tako dalje. Dakle, to su neke ovako, recimo tako, nazadne tendencije u jeziku koje nas vode ovako u 19. stoljeće, a ne u 21. stoljeće. Govornicima hrvatskoga se priječi da govore slobodno u javnost jer se boje kako, ne o čemu će govoriti, nego se boje kako će govoriti. I to je ono što je zapravo loše, jer se, dakle, to se i suvremena lingvistika govori o tome, dakle, tu se govori o šizoglosi, odnosno strahu od jezika, dakle, da su ljudi usmjerni su ne na poruku, na ono što žele reći, nego kako će to reći, jesu li to dobro rekli, ili hoće li biti prepoznati kao, ne znam, dobri Hrvati ako nešto nekako kažu. To je ta ksenofobija koja se provlači kroz jezik, pa onda kao što se ljudima ne sviđaju, ne znam, ne sviđaju im se LGBT zajednica, ne sviđaju im se ovi migranti, ne sviđaju im se stranci, ovi Srbi i tako dalje. Tako se onda, jeli, ne sviđaju nam se stranci u društvu, onda se ne sviđaju ni stranci među riječima, samo što naravno u društvu, u politici to je puno gore, jer kad nekoga, recimo, protjerate iz zemlje ili ga ubijete, ne daj Bože, dakle, to je puno gora stvar nego kad neku riječ ubijete, ali u principu je to ista stvar, dakle, to je, imate ksenofobiju, etničko čišćenje u stvarnom svijetu i ovo je samo purizam jezični, je zapravo samo refleksija toga u jeziku. Lektor, dakle, bi trebao biti samo onaj koji traži savjet nekakve više institucije, to nije zadaća lektora. Zadaća je lektora da ono što on lektorira bude u skladu sa osnovnim pravopisnim i gramatičkim pravilima, a i ta isto tako u skladu sa terminologijom koja se nalazi na određenom području rada i on to rješava sam. Hoće li taj lektor doista biti osoba koja je završila odgovarajući studij, koja ima iskustva s time i koja će onda pridonijeti da taj jezik u tim dokumentima, jeli, da taj jezik u, ne znam, javnim informacijama koje dopiru do nas, da taj jezik doista bude dobar. Ne da bude čist, nego da bude dobar. U zakonu se jasno kaže da one institucije koje nemaju lektora, da će ga naći vani, odnosno angažirat će agencije. I doista bi se moglo dogoditi da onda se osnuju različite firme ili one koje već imaju lektore, i da oni moraju zapravo za mali novac raditi taj posao. Jezik je živi organizam i ne može ga se jednostavno svesti u nekakve okvire, ne može ga se staviti u kavez i reći samo ovo što je unutar tih granica je ispravan, dobar jezik, a ono što viri van iz kaveza, to treba skresati. Na kraju krajeva, ne želimo da jezik postane nekakav jezik iz katakombi gdje se potajice govori onako kako je normalno, a u javnosti da se govori onako kako je propisano. Ne želimo orwellovski newspeak nikako. Što se nas prevoditelja tiče, mislim da uvijek postoji određena doza autocenzura da razmišljamo o tome je li neki izraz prihvatljiv ili nije. Ali ako se već nešto mora regulirati gdje bi taj zakon mogao doći do izražaja, odnosno biti primijenjen ispravno, to je recimo kod stranih kompanija koje djeluju na hrvatskom tržištu, recimo Disney. Došao je i prikazuje svoj program u Hrvatskoj bez prijevoda na hrvatski.
Tu bi recimo zakon trebao odigrati ulogu, tako da evo, u takvom kontekstu bi zakon dobro došao da se je takve globalne kompanije koje nameću nešto svoje ipak primora da poštuju zemlju u kojoj posluju. Postiže li se zapravo išta supstancijalno ovim zakonskim prijedlogom u smislu poboljšanja bilo kakve pismenosti? Vodi li nas bar u neku plodniju raspravu kada dok ga pokušavamo, dok ga uspijevamo demontirati? Vodi li nas to u neku katarzu bar? Po meni jedini pozitivan aspekt je ovo što je Mišo Grundler spomenuo u vašem prilogu, zapravo da u nekim aspektima zaista nije regulirana upotreba jezika, najčešće što se tiče upravo prevoda, i da nekad jednostavno, ne znam, neke table su, obavijesti i slično su isključivo na stranim jezicima, pogotovo u turističkim mjestima i slično, što može biti problem za građane koji tim jezicima ne barataju i slično, ali to su, kako bih rekao, gotovo samorazumljive stvari i koje se mogu urediti drugim puno uredbama. Jednostavnije. I mislim zapravo jedini globalno pozitivni učinak ovoga je da mi imamo možda sada ove razgovore i da smo prisiljeni promišljati kritički neki tip jezične politike koja sad je na putu da postane zakonski definirana, a koja nam se zapravo zadnjih 30 godina potura drugim sredstvima i koja je već zapravo u jednoj ogromnoj meri interpelirana onim klasičnim ideološkim procesom u naše društvo, a sada evo kao imamo malo priliku da mi to da se bistrimo i da se o tome izrazimo, nije možda baš neka nagrada, ali eto, barem nešto. Usprkos zapravo toj živosti, nesatirivosti u neke zakonske okvire, naši desni konzervativni jezikoslovci zapravo desetljećima ili bar unatrag zadnje tri desetljeća pokušavaju konstantno nekako zakonski zapravo regulirati uporabu hrvatskog jezika. Ovog puta mi smo dobili jedan prijedlog koji je na putu da bude i prihvaćen, odnosno da bude prihvaćen kao zakon. Što je ovog puta drugačije? Dakle, ovom prijedlogu koji imamo sada Matićinom pred sobom. Mislim, nisam čitao te ranije verzije kad su bile, ali možemo možda da pređemo na ovo što je sada problematično. Jel? Dakle, problematično je to što između ostalog se ovim zakonom područje upotrebe standardnog dijalekta širi iz službene upotrebe na javnu. A to znači, mislim, do sada ovoga je bila i bez ovakvog nekakvog zakona, je bila praksa da naravno institucije pišu svoje dokumente i svoje dopise na standardnom dijalektu, jel, to uopće nije ni sporno ni upitno. Ali ono što je novo u ovom zakonu je da se sada, to je dakle bila službena upotreba, a ovdje se predlaže u zakonu da svatko tko govori, piše ili tipka, recimo spominje se elektronička komunikacija, svakako se u javnom diskursu oglašava, svakako govori ili nastupa u javnom diskursu, odjednom mora govoriti s hrvatskim standardnim dijalektom, inače postoje kršitelj zakona, jel? Dakle, postoje dijalektalni kriminalac. Što je stvarno, to je stvarno jedna totalitarna, isključiva ideja i protiv toga se stvarno treba boriti. To da svatko mora u javnom diskursu govoriti standardom, to je praktički neodrživo, a posljedice toga su nesagledive. Onda spominje se u zakonu da ipak dopustit će se u nekim neformalnim prigodama, evo, velikodušnost će se dopustiti korištenje dijalekta, i što bi to bilo? Znači, neki možda dani piva, nekakve folklorne manifestacije, ali i eventualno tamo se isto spominja nešto kao, evo, može se dijalekt tu i tamo upotrijebiti u književno-umjetničke, osnovno umjetničke svrhe. Vijeće će odlučiti o tom. Da, i opet se svodi dijalekt u nekakvu jako usku sferu, ili je to nešto znači uz narodnu nošnju, ili je to nešto, evo, to u književnosti, ajde, u književnosti može proći, kao tu je karakterizacija likova, pa u redu, ne? A zaboravlja se i potpuno se ignorira činjenica da je upravo dijalekt je živi jezik, upravo dijalekt je jezik. Ne, što se medija tiče, recimo, ne daj Bože da neko razgovara o poboljšanju radnih uvjeta u medijima, tako da novinari mogu svoj posao obavljati to. To je drugo. Pa kažem, umjesto... Da. Da ih se kažnjava zbog takozvanog loših. Dobro, treba priznati da postoji taj pomak. Ajde, ipak isto naravno nisam konzultirao te predloge u različite forme koje su se pojavljivale u međuvremenu, nije bilo razloga za to,
ali ako se dobro sjećam, u jednoj od onih inicijalnih varijanti, samim početkom 90-ih je čak bilo prijedloga da su uvedeni neki elementi korijenskog pravopisa, pa ajde, bar su ti naši radikalni jezični i nacionalisti u nečem minimalno napredovali. Ne znam, mislim, jedina pozitivni aspekt ovog zakona, ajde, ako ćemo se našaliti, je da Davor Dretar Drele konačno više neće smjeti govoriti u parlamentu. Ali, mislim, sa znanstvene možda shift, neki pomak, evo shift, ovo je baš za ono po prstima. Znači, pomak na neku, neku možda političku dimenziju i pitanje je zašto ovaj zakon, čemu ovaj zakon. Ako se ne varam, u njega, barem za sad, nije ugrađen neki mehanizam kažnjavanja, dakle sankcioniranja otklona od zakonom propisane norme. Čini mi se da je onda situacija prilično predvidljiva. Ne postoji mehanizam sankcije, kao što je već rečeno, svi smo prekršitelji u nekom trenutku, dakle da li onda uopće logički postoji i što znači ta norma, iako smo svi prekršitelji, velika, ogromna većina, uključujući vjerojatno i članove nadležnog vijeća u nekom trenutku, kako se to skupa ima smisla? Naravno da ima smisla iz perspektive donositelja zakona, a smisao je upravo to, znači da se jednom jezičnom batinom pokušava što čvršće armirati taj sustav odozgo iz jedne vrlo specifične perspektive, naravno sa više ili manje skrivenom agendom koja je zacrtana već na samom početku 90-ih godina, da se naš jezik što je više moguće na sve načine udalji od srpskog standarda i standarda različitih standardizacija našeg istog zajedničkog jezika, da se to kroz ideološki, srećom još ne kroz represivni aparat države, provuče tako da se na svim razinama kapilarno širi društvom, provede, što je zapravo na ovaj ili onaj način rađeno od 90-ih, samo ipak nekim drugim, nekad manje, nekad više sofisticiranim tehnikama i metodama. Tako da zapravo svjedoci smo jedne vrlo banalne političke igre koja također otvara jedan dodatni front kojeg nije za zanemariti s obzirom na to kako nam država funkcionira. Dakle, otvara se čitav jedan spektar, jedna novo parainstitucionalna sfera. Dakle, tu lektorsku policiju će morati imati u principu, ukoliko ovakav prijedlog prođe, mislim, gotovo sve institucije. Znamo kako se kod nas dodjeljuju ti poslovi, možemo pretpostaviti kako će izgledati ugovori, čiji će rođaci i firme u vlasništvu čijih prijatelja će dobijati takve poslove i slično. Dakle, sve skupa je jedna klasična hrvatska priča nacionalistički garnirane tranzicije. Anđele, što onda iz vaše perspektive zapravo ovim zakonom žele postići, želi postići Matica Hrvatska ili ta skupina konzervativnih jezikoslovaca koji su okupljeni oko ovog prijedloga? Da, sad naravno zbiljski motivi, to znaju samo predlagatelji ovog zakona, jer ne čitamo misli i tako. Ali s druge strane, ono što je, i to sad šire od ove naše konkretne situacije u Hrvatskoj danas, činjenica je da desni konzervativni krugovi redovito žele ušutkati ljude, redovito žele ušutkati ljude u javnom diskursu i recimo takvim tendencijama ovakav zakon, ovakav prijedlog zakona jako dobro služi. Jel? Dakle, ako vi plasirate ideju da je nezakonito govoriti nestandardnom dijalektom u javnoj sferi, onda će ljudi sami sebe već ušutkati, autocenzurirati, kao, a to se već događa sad. Jel? Već kad ne postoji takav zakon, već ljudi, ba vi čujete to po komentarima, ljudi sami kažu, joj, ako treba u firmi neko nastupati javno ili nešto, onda ljudi, joj, ja ne znam pravilno govoriti, ja krivo govorim, dajde ti odi... Neću ja, ajde ti. Da, ajde ti za televiziju, bla, bla. I ako je sad još pogotovo nezakonito odjednom nego govoriti s dijalektom, ili da vam se čuje nekakav zagrebački lokal ili osječki ili dubrovački naglasak, imali smo primjer s dubrovačkim voditeljem. Dakle, to samo služi u ušutkavanju ljudi. Jel? Dakle, da u javnom diskursu bude što manje debate, da u javnoj sferi bude što manje rasprave, bilo koje vrste. Jel? Da se ljudi jednostavno ušutkaju, ne znam drugačije to reći. Jel?
To, je, to nije sad danas u Hrvatskoj, nego općenito konzervativne i desne struje pokušavaju kontrolirati jezik, ne bili zapravo kontrolirali javni diskurs i ne bili kontrolirali zapravo misli drugih ljudi i kontrolirali što je dopušteno misliti, a što nije dopušteno misliti u nekom društvu. Pa osim ovog što je rečeno, mislim jasno da taj zakon ide i niz dlaku političkoj većini, ali mi se čini da je on prije svega to jedan zakon usmjeren na unutarnju politiku, iako se nominalno brani na vani. To je bio zakon, ako se donese, kojeg je bilo prilično pa lako napisati i donijeti. Pa svemu će se donijeti. Da, i bilo ga je prilično lako napisati i donijeti, dok recimo bilo puno teže će biti za vladu donijeti neki zakon o oporezivanju nekretnina ili iznajmljivača i slično, neki zakoni koje nasušno trebamo, a koji će se susresti sa puno, bit će puno ovog tako, da to kažem na lingua franci, backlasha. A ovaj jezik nekako homogenizira jedan tip glasačkog tijela, dobro zvuči na cijelom tom desno-konzervativnom spektru i zapravo ne talasa previše u toj nekoj, čak i meko nacionalističkoj građanskoj javnosti, ima prilično dobar odjek. I pušta se vam predizbornu godinu. Naravno, pa mislim da mu je to, vlada je morala, mislim, zato kažem da je bilo lako donijeti. Marko, spominješ između ostalog i da si oblikovan nekim slovenskim kontekstom. Zagovornici ovog zakona se često pozivaju zapravo na neke slične zakonodavne prakse, čini mi se prije svega na mađarski i slovenski zakon o jeziku, recimo to tako. Recimo, poznavatelji slovenskih prilika mi tvrde da je njihov zakon neka vrsta mrtvog slova na papiru. Znaš li možda nešto više o situaciji u Sloveniji? Ne znam apsolutno ništa, ali ako je zakon na sličan način postavljen, ako nema represivnog, ugrađen represivni mehanizam, ne čudi me da je mrtvo slovo na papiru. Anđela, znate li vi neke primjere, recimo, zakonodavne prakse koje biste opisali kao pozitivne, recimo? Jer ljudi koji su i neutralni prema ovoj raspravi, koji nisu ni za, ni protiv, kažu, pa dobro, treba možda pogledati, treba javnu raspravu održati do kraja, vidjet ćemo kako će se to sada odviti ono, u političkoj areni, ali cijeli niz razvijenih zemalja u Europi ovaj zakon ima zakone o jeziku. Što reći na to? Dakle, to što negdje postoji nekakav zakon, to za nas ne znači ništa dok ne vidimo tekst tog zakona ili tog prijedloga zakona. Dakle, ja bih volio da mi se pokažu neki primjeri gdje je neka država proglasila svoje dijalekte nezakonitima. Evo, to bih ja volio da mi se da primjer zakona o jeziku u kojem vi ne smijete govoriti dijalektno, odnosno dijalektom u javnosti, jer je to zapravo kršenje zakona. Jel, mi moramo razgovarati o ovom tekstu koji je tu pred nama, a ne paušalno govoriti joj, tog ima svugdje. Mislim, to baš sam razmišljao kad sam baš dolazio ovdje, da jednostavno, kod nas je to često kraj svake rasprave. Dakle, joj, pa to ima u zapadnim zemljama, ne sad jezik i zakon jezika, nego bilo šta. Što god se pokušava opravdati i progurati, uvijek to ima, pa i Francuska ima, pa i Engleska ima, pa Njemačka ima. Sad, ako te zemlje to imaju, to je kraj rasprave, jer onda to sigurno treba i nama na taj način, na identičan način. Ali kažem, ovo čak i nije identičan način, jer se ne kaže, nisu se dali ti primjeri iz tih zakona o raznih zemalja, nego se tu recimo, dakle, dijalekt proglašava kriminalom. Dakle, mislim da predlagatelji zakona ili zagovaratelji ovog zakona bi trebali opravdati takav zahtjev ovog prijedloga zakona. Dakle, neko bi trebao opravdati zašto bi sad dijalekti postali kriminal, a ne govoriti, a svugdje ima zakon, pa treba ovo sve paušalno prihvatiti. Ja? Jer stvarno je štetno. Ovo je stvarno jako štetan prijedlog zakona. Slovenija ipak živi jednu sasvim drugu političku stvarnost u odnosu na nas. Mađarska također. Mađarski jezik, znamo kakav mu je status, kolega puno bolje zna mislim, u jezičnom smislu. On je zaista ono neki otok u moru. Slovenski također ne postoji neki alternativno standardizirani slovenski jezik i to na 3 ili 4 ili koliko načina standardizirani u okruženju. Također ne postoji ta politička nužnost
vladajuće konzervativne partije da se svako malo izvuku neki Srbi, njihov standard ili njihovo pismo, koje se izvlače naravno ne zbog nekih jezično-purističkih razloga primarno, nego zbog sitnih unutarnje političkih razloga. Tako da kažem, u tom smislu, naravno svaki zakon je politički zakon, ali ovog treba promatrati kao politikanski zakon koji zapravo jeziku i njegovim govornicima radi samo isključivo štetu. Hvala vam. Hvala vam svema trojici na ovim vrlo plodnim odgovorima. Hvala na pozivu. Gledali ste još jedan Kulturni štab. Hvala tebi, Luja, što si mi bio još jednom drugu studiju. Šerajte nas i lajkajte na društvenim mrežama i zapratite IDIN YouTube kanal. Zdravo!